Mjesec svibanj je da, mjesec kada obilježavamo dan po tradiciji dan naše škole. Kako se ubrzo i bliži kraj školske godine, vrijeme je da sabiramo rezultate, tako da ćemo ovom prilikom nagraditi one najvrijednije. Ovog puta, prvi put, nagrađujemo generaciju devetih razreda, pa bih iskoristio priliku i zaželio svim devetašima sve najbolje u budućem životu i naravno budućem školovanju. Također bih iskoristio priliku i zahvalio i čestitao svim učenicima, našim učenicima koji su učestvovali na, kako na našim ovdje školskim, tako i na županijskim natjecanjima iz matematike, hrvatskog jezika, likovne kulture, županijskim sportskim igrama u Ljubuškom gdje su polučili vrijedne rezultate. Također iskoristio bih priliku i čestitao i zahvalio svim našim učenicima koji u izvannastavnim aktivnostima, dakle, u sportskim natjecanjima kroz razne klubove, naše odbojkašice, nogometaši, košarkaši, naše mažoretkinje koji također utječu na svim razinama, natječu se na svim razinama, kako našim ovdje gradskim, županijskim, državnim, pa i međunarodnim natjecanjima gdje također polučuju vrijedne rezultate i na taj način uspješno promoviraju i našu školu i naš grad Široki Brijeg. I još jedna zahvala svim našim djelatnicima i učenicima koji su učestvovali u projektu Korijeni. Dakle, malo prije su naši voditelji spomenuli, projekt koji je pokrenula Vlada Republike Hrvatske, odnosno Državni ured za Hrvate izvan Hrvatske, kojom prilikom smo u dva navrata tijekom protekle školske godine bili, tijekom ove školske godine bili uvezani sa Hrvatskim videozidom, sa Hrvatskim kulturnim centrom u Chicagu i sa osnovnom školom Dragutina Tadijanovića iz Vukovara. I tom prilikom smo razmijenili prigodne programe i naravno naša iskustva. Inače, evo, delegacija iz Vlade Republike Hrvatske, odnosno Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i Vukovarci će u iduću srijedu doći ovdje kod nas u našu školu u goste, pa ćemo ih zaželjeti naravno dobrodošlicu. Znam za Blagu Zadro i njegovog sina. Znam koliko je ljudi poginulo zbog mina. Znam koliko je suza proplakano i ljudi ubijeno. I zašto bi se to oprostilo i bilo skriveno. I čitam povijest našu kad je bilo brat uz brata. Od tog zajedništva nije bila jača ni jedna granata. I dok sve to čitam, odmah budem jako tužna, jer znam da im je ovaj narod ostao nešto dužan. Hvala vam od srca, heroji, to vam zaboravit neću. Za Vukovar i vas zapalit ću svijeću i molit ću Boga još samo jednu stvar, da mi vašu slobodu pokloni na dar. A sada dođimo do teme cajke, jer neki ljudi misle da su priče iz rata bajke. Neki kažu da ih slušaju jer mogu pjevat, skakat. Pogledajte film o Vukovaru pa ćete plakat. I zašto im je teško jednu svijeću palit, a nije im teško po klubovima naše domoljublje blatit. I dragi Bože, pošalji im malo pameti, valjda će i oni onda Vukovar shvatiti. Što će vam Mile Kitić ili Ceca, zbog njenog muža ubijana su i djeca, ali slušajte ih samo. To je vaše hvala hrvatskoj majci koja sinove je dala. Čuvajte ovo sveto tlo sačinjeno od krvi i muke, jer za ovu domovinu borile su se samo hrabre ruke. I na kraju, Bože, još samo jedno te molim, čuvaj moju Hrvatsku jer najviše je. Thank you.
snage u toplom tvom, moja je sreća svake brige veća. U osmijehu milom sunce mi žarko sja i najviše na svijetu volim te baš ja. Bravo, koja drugi dom, urezana duboko u srcu mom. U njoj učimo brojeve i slova, ne okreneš te, lekcija nova. Knjige ovoke školske dobe, svaki dan nove borbe. Sma kao majka, deo kao ljubav, kao ljepota, deo kao dragost, kao dobrota. Sve kao skromnost, kao sudbina, vol kao vrijednost, kao vrlina. Vol kao blagost, kao majka, vol kao mama, mati i mate. Ovo je pjesma za mamine muke, koje su mi podizale s mnogo muke. Ovo je pjesma za mamine oči, što su izabrljale noći i noći. Mamin osmijeh srce mi grije, najsretnija sam kad se mati smije. Neka se raduje, neka se smije, neka uvijek bude smijeha za nas dvije. Svojim apostolima, kako su stavili na svoje majice, ja sam ponosna na to.
Oni rekuše da ih je 7 u tvojim knjigama, plus 13, 20, to je 9 C. Evo još malo matematike, plus 23 iz 9 A, plus 19 iz 9 B, plus 19 i 9 iz 9 D, plus 21 iz 9 E, ukupno 120 apostola. Da ne bude sve matematika, da ne bude sve vjeronauk, evo nešto iz vašeg najdražih predmeta. Ovo je za vas prvo poluvrijeme, sad slijedi drugo. A nadam se, za većinu mojih apostola, da slijede i produžeci. Sretan vam, odnosno sretan nam dan škole i ugodan dan, nadam se da vam nisam oduzela puno vremena, uz ovo sve, uz puno Božje blagoslova. Hvala vam.